Molim vas jedan veliki aplauz za gospodina koji će otvoriti Buck Future Show, to je gospodin Boris Jokić! Dobar dan. Zamislite svijet. Ne ovaj. Rekao sam ne ovaj. Bolji svijet. Još bolji. To je svijet u kojem smo povezani. Svijet u kojem komuniciramo i surađujemo na najrazličitije načine. To je svijet u kojem su nam beskonačne informacije trenutno dostupne pokretom prsta. To je svijet u kojem se proizvode super brzi električni automobili. To je svijet u kojem klinci rade ozbiljne modele na 3D printerima. To je svijet u kojem raste ekonomika dijeljenja. To je svijet u kojem su društva sve raznolikija. To je svijet u kojem ljudi, usprkos otporima vlasti, zajednički, privatnici, ljudi, obični, skupljaju novac za ideje. To je svijet u kojem raste svijest o važnosti održivosti. Zamislite taj bolji svijet. I države tog svijeta. Država koja je to sve je Hrvatska. Nažalost, Hrvatska je ujedno i država u kojoj vlada politika. U svakoj zemlji vlada politika. Ali ovdje vlada posebno loša politika. To je zemlja u kojoj vladaš državom, izgubiš izbore. Nakon toga ne dolaziš na posao u Sabor. Primaš plaću. Pitaju te zašto to radiš. Kažeš da se odmaraš. To je zemlja u kojoj vladaš državom. Odeš na službeni put. Nikome ne kažeš zašto, kako, gdje, s kim ćeš se susresti. Pitaju te zašto, ljutiš se. To je zemlja u kojoj vladaš državom. Inzistiraš da sam odeš kod javnog bilježnika i na tome izradiš kampanju. Kasnije postupiš suprotno. Pitaju te zašto, praviš se da nije važno. To je zemlja u kojoj je ekonomija dobra, u kojoj ima osnove za ekonomiju. Međutim, to je zemlja u kojoj ukradeš novac, milijune kuna platiš sadnice na imanju u Gorskom Kotaru. Preplaćenim slikama galerije Grupić oštetiš Hrvatsku gospodarsku komoru za 750.000 kuna, odeš u zatvor i zatvora se vratiš mršav i sretan. To je zemlja u kojoj ako ukradeš novce, vratiš se mrtav i sretan. Odeš na sud. Na sudu kažeš da te je otac tukao i davio. Sudac ti kaže nema veze, to je odgoj. To je zemlja u kojoj je obrazovanje zadnja rupa na svirali, u kojoj se 26 godina za redom ministar znanosti i obrazovanja bira dan prije imenovanja vlade za kafanskim stolom nakon četvrte boce vina, nakon što neko kaže znamo onog jednog, on bi bio dobar za taj posao. To je zemlja u kojoj sve političke stranke o politici obrazovanja znaju ovoliko. To su njihove elaborirane politike obrazovanja, ovoliko. A ta situacija nikako nije zapravo ovakva. Jer u Hrvatskoj 2017. godine, u siječnju mjesecu, učenici u osnovnoj školi na zahod idu ovdje. Na zahod ne idu u zgradi, nego u šatoru. Na minus 10 preslače se za tjelesni u šatoru. Na WC idu u šatoru. Isto tako, to je zemlja u kojoj na međunarodnim ispitivanjima naši 15-godišnjaci postižu relativno slabe ili jako slabe rezultate. 32,1% njih 2015. godine na PISA ispitivanju je matematički funkcionalno nepismeno. Među onima naprednima, na razinama 5 i 6, 2015. godine, u Hrvatskoj je bilo 5,6% 15-godišnjaka. U Češkoj ih je bilo 10,3%. U Sloveniji ih je bilo 10,4%. U Poljskoj ih je bilo 12,2%. U Estoniji ih je bilo 14,2%. U Švicarskoj ih je bilo 19,3%. Među onima najnaprednijima, na razini 6 pismenosti, u Hrvatskoj ih je bilo 1,0%. U Češkoj ih je bilo 2,2%. U Estoniji ih je bilo 2,9%. U Sloveniji ih je bilo 3 puta više nego što ih je u Hrvatskoj, a u Švicarskoj 5,3 puta više nego što je u Hrvatskoj. Međunarodna ispitivanja nisu jedina koja ukazuju da u Hrvatskoj obrazovanje zapravo nije na razini na kojoj bi trebalo biti. U Hrvatskoj na kraju prvog razreda srednje škole, i to učenici gimnazija i četvrogodišnjih strukovnih škola, njih 43,3% ima zaključnu ocjenu 2 iz matematike. Ako njima pribrojite one koji imaju zaključnu ocjenu 3,
taj broj se penje na 75%. To isključuje učenike trogodišnjih strukovnih škola. Da ne bude samo tako, na njima najvažnijem ispitu, kada ih pitate sljedeće pitanje, na ispitu državne mature, u sustavu jednadžbi x jednako 2, y plus 4, y jednako 2, x plus 7, izračunaj nepoznanicu x, odgovor x jednako, na ovo pitanje može riješiti njih pola koje pristupaju ispitu osnovne razine matematike. 12,9% njih niti ne pokušava odgovoriti. 65% oni koji netočno rješavaju ovaj zadatak upisuju fakultete. Matematika nije jedino područje gdje zapravo ishodi nisu kakve očekujemo. Da ih pitate 10 Božjih zapovjedi, ni to ne bi znali nakon 12 godina učenja vjeronauka. Da ih pitate osnove pravopisa, ni to ne bi znali. Ne bi znali ni ovo što je za njihov život sa 18 godina vrlo važno. Navedite dvije mjere koje smanjuju rizik oboljevanja od spolno prenosivih bolesti. Prva mjera pa druga mjera. S time da se i abstinencija uključuje kao točan odgovor. Na ovo pitanje točno odgovara 32,3% pristupnika. Niti trećina, niti polovica gimnazijalaca ne zna točno odgovoriti na ovo pitanje i pri tome nema spolnih razlika. Sve to i uz ovo, da informatika nije obvezan predmet u osnovnoj školi 2017. godine, da se u gimnazijama informatika uči prema programu iz 1993. godine. Obrazovanje, nažalost, je u problemima i na globalnoj razini, što možete vidjeti svakodnevno, ne samo obrazovanje, nego i znanost, argumentacija, znanstveno razmišljanje, logično razmišljanje, rezoniranje, sve to je zapravo i danas ugroženo. Međutim, obrazovanje samo po sebi je u krizi. Obrazovanje prolazi svoj treći val. Prvi je bio vrlo uspješan. Naime, cijela se populacija zapadnog svijeta zapravo pismenila. Svi znaju čitati i pisati. Drugi val je bio nešto manje uspješan, to da svi imaju kvalifikaciju, strukovno obrazovanje, odnosno bilo što što ih kvalificira za posao. Treći, u kojem je zapravo želja da što više ljudi bude visoko obrazovani, je upitno. Naime, tome doprinosi informatizacija i digitalizacija cjelokupnog života kojeg živimo. Kako informacije postaju dostupnije, raširenije, jeftinije, tako zapravo znanje postaje sve vrijednije, sve rjeđe, sve skuplje. Sve to uzrokuje zapravo pojavu i podjelu na dvije vrste nacija, na dvije vrste društava. One koje su znanjem siromašne i one koje su znanjem bogate. Nažalost, oni koji vode ovu zemlju 26 godina, bez obzira na njihovu stranačku pripadnost, ne žele ili ne čine dovoljno da ova zemlja postane znanjem bogata zemlja. Informacija je sve više, često i previše. Sve to kod nas može uzrokovati i negativne posljedice, poput informacijske anksioznosti, infoksikacije. Postoji pitanje kojim informacijama se posvetiti, poput ekonomike pažnje. Što tu zapravo uopće može škola? Da li je škola uopće prozor u svijet? Kome je danas uopće škola više prozor u svijet? Međutim, zapravo i postoji put. Sve pametne zemlje, sva pametna društva rade sljedeće. A to je ovo. Zapravo bi škola trebala činiti sljedeće. Trebala bi razvijati drugačije više oblike mišljenja. To su rješavanje problema i donošenje odluka. To su kritičko mišljenje. Ako kritički ne mislimo, ne možemo ništa, ne samo u STEM područjima, ne možemo niti u umjetnosti, ne možemo niti u jezicima, ne možemo niti u tjelesnoj i zdravstvenoj kulturi. Također, škola bi trebala poticati metakogniciju, učiti učenike kako učiti. Trebala bi poticati komunikaciju i suradnju, ali i upravljanje sobom i povezivanje s drugima. Za sve to, u 21. stoljeću, je nužna i informacijska i digitalna pismenost i tehnološka pismenost. Bez toga, hrvatska djeca, hrvatski ljudi, ova zemlja, zapravo nema nikakvu šansu. Sve to je moguće. Treba se osloniti na kreativnost, inovativnost i posvećenost onih koji rade. Vi ćete vidjeti ovdje danas ljude koji rade sada u hrvatskim školama. Ti ljudi rade na razini najboljih svjetskih sustava. Ti ljudi rade mnoge stvari koje se ne bi posramio nitko na svijetu. Također, potrebno je učiniti sljedeće. Koristiti tehnologiju. Ne bojati se tehnologije. Ne imati otpor prema tehnologiji. Prilagoditi uzrastu učenika. Ako su oni uronjeni u digitalni svijet, a jesu, jer dvostruko više vremena provode uronjeni u digitalno nego što provode u školi, treba učiniti sve da su uključeni. Jer ako su uključeni, to je potencijal za učenje. Potrebno je dizajnirati modele za učenje. Koristiti tehnologiju za poticanje motivacije i povećanje postignuća učenika. Koristiti različite adaptivne mogućnosti tehnologije. Adaptivne mogućnosti tehnologije su takve da se učenicima sa posebnim potrebama, sa teškoćama, darovitim učenicima, tehnologijom zapravo može uvelike poboljšati iskustvo učenja. Također, potrebno je koristiti elemente situacijskog učenja, dijagnostičkog vrednovanja.
psihološkog uranjanja. Tehnologija pruža ogromne mogućnosti da mlada osoba uroni uopće u sadržaj, u ishode koje zapravo se žele ostvariti. Treba omogućiti modeliranje, personalizirano učenje, učenje zasnovano na kompetencijama, online modele, blended modele učenja, MOOC-ove, na sve moguće načine. Tehnologiju treba koristiti ne kao cilj, već kao sredstvo, i to za sljedeće. Za povećanje ishoda i motivacije učenika, za poboljšavanje i olakšavanje rada učitelja, za smanjivanje socijalnih razlika i za izgradnju zajednice. Sve to tehnologija može. Naime, naivni su glupi, blesavi ljudi koji bježe od tehnologije. Tehnologija može učiniti školu puno boljom, može učiniti relevantnijom, može ponovno učiniti prozorom u svijet. Ako škola ostane i obrazovanje ostane, knjiga iz 1993. godine, ako ostane u potpunosti izolirana od života, ako ostane odmaknuta na način da postane nevažna, irelevantna, ona nema nikakve šanse. Imamo super učitelje, imamo super stručne suradnike, ravnatelje, imamo dobre znanstvenike, programere, developere, dizajnere, imamo super komičare, voditelje. Hvala. Molim. Imamo i ovo, vjerovali ili ne. Imamo privatni sektor, imamo ljude koji rade svoje crowdfunding kampanje da naprave nešto dobro za škole. Imamo javni sektor koji žele promjenu. Imamo ljude koji žele promjenu, imamo ljude na ulicama koji žele promjenu. Zato, svi vi, playeri, gameri, fakeri, koderi, stemeri, štemeri, stemerice, štemerice, frikovi, geekovi, adopteri i bloomeri, laveri, luzeri, vjernici, agnostici, ateisti, konzervativci, liberali, socijaldemokrate, živozidaši, svi vi koji jeste, pijanci. Hvala. Bageri, bageri, gdje ste ovi bageri? Blogeri, youtuberi, đaci, milicajci, svi vi, kćeri i sinovi, majke i očevi, bake i djedovi. Let's build a better world, kao što kaže ovaj naslov konferencije. Napravimo od ove republike prošlosti, republiku budućnosti. Ne dajte da vam prodaju foru. Prodaju vam prošlost zato da vas kontroliraju. Ne dajte više da vam prodaju fore. Od ove republike prošlosti treba napraviti republiku budućnosti. Stoga svima vama, fejkerima, geekovima, kvazi smiješnima, voditeljima, svima vama, zapravo jedna jedina poruka. Izgradimo bolju Hrvatsku. Možemo to službu ovako, onako, na sve moguće načine. Dokazali smo prethodnih godina iz privatnog, javnog, ovog, onog sektora. Izgradimo bolju Hrvatsku. I za kraj imam samo jednu poruku, a to je sljedeća. Aj, au, hvala. Let's go! Aj, au, let's go! Aj, au, let's go! Aj, au, let's go! Aj, au, let's go! Bravo, bravo, aj, bravo. Još jedan aplauz za gospodina Borisa, molim vas. Izvrsno predavanje. Dođite ovdje malo u svjetlo. Evo i lagano se dvorana prazni. Znači, ono, zvijezda odlazi pa kao. Hvala puno. Možda još nešto za neko pitanje. Ja sam trebao pitati, odnosno htio sam, ali bilo je toliko dobro da nemam što pitati. Evo. Koja je tvoja preporuka? Šta da radimo? Radimo sve što radimo. Znači, svatko ko ima ideju, nek je stavi na tržište, nek koristi sve te moguće tehnologije, nek se ljudi umrežuju, svi oni koji zapravo imaju projekciju budućnosti. A to su svi ovi. To su ono, znate, i klinci, i stari, i ljudi iz privatnog sektora, iz znanosti, iz javnog, svi zajedno. Ne? Dobro, drugo pitanje. Kad ćeš se kandidirati za predsjednik? Hvala puno. Gospodin Boris Jokić!